Povodom obilježavanja Međunarodnog tjedna braka, Udruga Fokus organizira niz događaja koji za cilj imaju povećanje kvalitete bračnih odnosa i osnaživanje bračnih parova u njihovom međusobnom savezu i predanosti. Tema ovogodišnjeg tjedna braka je Zajedno bolji. Udruga Fokus postoji još od ranih 90-ih kada smo započeli kao jedno udruženje među studentima. I od tada smo se razvili u jednu od većih neprofitnih organizacija u Republici Hrvatskoj, gdje danas imamo otprilike 30-ak puno vremena zaposlenih. I ono što nas vodi, nekako misao vodilja, naš moto je mijenja sebe, mijenja društvo. Znači, svjesni smo toga to da mi ne možemo sami sebe promijeniti, da ne možemo očekivati to da će se da će te promjene doći od nekakvih političara, od našeg društva, nego da mi sami moramo krenuti od sebe. I tome pristupamo holistički. Znači, mi znamo i svjesni smo toga da moramo mijenjati način naš um i naše srce, način naše emocije, da moramo raditi isto tako na financijskoj pismenosti, na svim drugim stvarima, tako da bismo mogli djelovati u ovome društvu. Svaki bračni par kada uđe u brak, uđe zato što smatraju da će biti bolje zajedno nego da ostanu sami. Međutim, kroz život, stvarnost, svakodnevice, kroz razočarenja, izazove, jednostavno izgubimo to iz vida. I mi smo odlučili da ove godine želimo sami sebe, a i druge bračne parove ohrabriti, da se sjetimo kako smo nas dvoje zajedno bolji. I tako diljem Hrvatske mnoge organizacije, župe, crkve, knjižnice organiziraju događaje kako bi osnažili i ohrabrili bračne parove. Neke od radionica koje su se već održale, bile su na primjer plesna radionica, salse, u kojoj je stvarno nevjerojatno koliko je bilo jasno važnost da shvatimo da smo zajedno bolje. Ako jedan vodi, a drugi ne slijedi, nije dobro. Prema zadnjim podacima Državnog zavoda za statistiku, došlo je do značajnog smanjenja broja razvoda od čak 15% u odnosu na prethodnu godinu i najmanji broj razvedenih parova od 2010. godine. Naši sugovornici ističu da pravovremenim ulaganjem bračni parovi imaju najveću šansu izgraditi zdrave brakove i čvrste obitelji. Ohrabrujemo sve parove da pogledaju na web stranici tjedanbraka.org što se događa i u njihovom okruženju i da se priključe. Ukoliko baš nema ništa čemu bi se mogli priključiti, imate na web stranici savjete kako se vi kao par svejedno možete u tjednu braka ohrabriti i uložiti u vaš odnos. Najčešće dijelo putem konferencija, seminara, interaktivnih radionica, znači gdje ljudi mogu doći i raditi na sebi. Specifično recimo u pogledu rada sa obiteljima, tu ponajviše radimo na području komunikacije, rješavanja sukoba, intimnosti, gdje kroz seminare, konferencije, vikend konferencije i kroz interaktivne radionice ulažemo u bračne parove. Isto tako radimo i bračno i predbračno savjetovanje, gdje pomažemo ljudima da na jednim zdravim temeljima dožive tu bračnu sreću i zadovoljstvo. Svakako, ovo je jedna od hvalevrijednih inicijativa koje za svoj cilj imaju davati podršku bračnim parovima u izgradnji kvalitetnijih brakova i čvršćih obitelji. Podržavamo ideju tjedna braka i da nam je stalo do naših brakova i u našem društvu da vidimo jednu vrijednost tome. Evo, imamo šalice.